tijekom ljeta su nas zahvatile mnoge nedaće te zbog toga moramo znatno oslabljeni u nastavak lige prvaka Bez svima i dobrodošli u 67. nastavu kultimativnog kudel menadžer izazova, još uvijek smo u SAD-u, još uvijek je Atlanta naš klub i pred nama je završnica grupne faze Lige prvaka, barem završnica što se nas tiče, jer obzirom da nas ima pet u grupi, svako kolo je jedan klub slobodan, mi smo slobodni u zadnjem kolu, tako da za nas je sada kraj Lige prvaka grupne faze za ostale klubove će biti za nekakvih 2-3 tjedna, ali to nije razlog da se mi ovaj ne oprostimo od te grupne faze Lige prvaka sa utakmicom koju ćemo snimati u videu. Možete i ovdje na ovom skrinu vidjeti kako nam ide ovaj u MLS-u, da smo prvi na istoku i da smo osigurali prvo mjesto na istoku, možda ćemo to ovdje bolje vidjeti. Iako nismo najbolji klub u MLS-u, 33 utakmice smo odigrali, isto toliko je i na zapadu odigrao Colorado Rapids i oni imaju jedan bod više, tako da što se tiče support Supporters trenutno je Colorado bolji, bolji je ILA i LA Galaxy, no oni imaju jednak broj bodova kao i mi s utakmicom više, to oni su svoje utakmice odigrali, mi još imamo jednu za odigrati, vidjet ćemo što će biti, ne znam ni ko nam je protivnik u zadnjem kolu, Dallas, Dallas je naš protivnik u zadnjem kolu, protiv koga igra Colorado, Colorado igra protiv Minnesota, to su oba protivnika sa zapada, Dallas je deseti na zapadu, Minnesota i treća na zapadu, imamo nešto lakšeg, pro, lakšeg protivnika, ali vidjet ćemo što će se dogoditi, ovaj, nije baš da nam je nešto toliko bitan taj Supporters shield, dobije se nekakav trofej za to, ali nije nešto baš da znači, više znači MLS Cup, to znači um, onaj najkrajniji pobjednik nakon playoffa, najkrajniji pobjednik MLS-a. Isto tako ste na ovom skrinu mogli vidjeti da ovaj u Ligi prvaka idemo dobro, ali ostavit ćemo Ligu prvaka za nešto kasnije. Ovdje je Lamar Hunt MLS, to jest Lamar Hunt US Open Cup, gdje smo prošli Charlotte, Orlando, Austin, zatim smo prošli i DC United i na kraju u finalu ćemo igrati protiv San Jose earthquake -a. 10.10. 10. to je za nekakvi tjedan dana, to bi čak mogli odigrati u ovom istom videu, samo ne znam imamo li između utakmicu, da između utakmica protiv Dalasa, a, a možda ću tu, tu, utakmicu protiv Dalasa a, izrazati pa da bude danas završnica grupne faze Lige prvaka i finale Lamar Hunt Kupa, također ovdje možete vidjeti da smo igrali Liga Kup i opet smo ispali od klub Leona u toj regionalnoj fazi Liga Kupa, igrali smo sada a, u regiji, to jest u regiji Jug, prvo smo prošli Čiv, vas to ste vidjeli u prošlom videu, onda nas je izbacio Klub Leon koji nas je prošle sezone izbacio u četvrt finalu tada centralne regije ili centralne zone. Mislim da se klubovi podijele na četiri zone kad se vidi ko su klubovi koji sudjeluju ovaj, kasnije u playoffu, onda ih se regionalno podijeli, tako da smo u prošloj bili u centralnoj zoni, ove sezone smo u južnoj zoni, ali nije toliko niti bitno. I Tigres, smo igrali smo protiv njih u kampione skupu, mislim da je to kup, Svoj vasni super kup gdje se sastaju ovaj, pobjednici MLS-a i pobjednici Meksičke MX lige. E, e, Tigres je osvojio tu MX ligu, najbolji su bili u Meksiku prošle sezone i mi smo ih sada dobili u tom kampione skupu, što je opet nebitan trofej, ali eto trofej se piše pa ćemo ga uzeti, ali jedini trofej kojeg mi zapravo ganjamo s Atlantom je Liga prvaka, iako smo prošle sone osvojili i Lamar Hunt Cup i MLS, nije to ništa bitno, bitna je Liga prvaka, u prošlom videu smo dobili Pačuku 1 nakon toga luka 3-1, St. Louis 0, 0 i danas igramo protiv Solos Tijuana, to će biti naš današnji dvoboj koji ćemo odigrati, problem koji imam s Ligom prvaka, to ćemo se sada napraviti prelaz na transfere, što neki igrači koje sam dovodio nisu registrirani, a njih sam dovodio zato što su neki igrači otišli. E sad, u prošlom videu ste vidjeli da je Nahuel Fernandez otišao u Wolverhampton, ali dogodio se još jedan transfer, a to je transfer Enrico Codogno, stoper, možda naš najbolji stoper, ok, uz Todiba, tu su negdje bili, Codogno aktivirao je Leeds United njegovu otkupnu klauzulu od 7 milijuna eura. Tako da je i on ošao, ja jesam dobio neku zamjenu, ali ta zamjena nije mogla biti registrirana za Ligu prvaka jer je faza za registracije već prošla, pa smo eto oslabljeni ovaj, u Ligi prvaka, a oslabljeni smo i za Žaka Dumeslea, našeg vratara, prvog vratara za kojeg sam također doveo zamjenu jer Dumesla se ozlijedio do kraja sezone tako da sam ga mogao baciti na season ending injury list, to znači da se njegov ugovor ne računa u salary kapu. a ja mogu dovesti drugog golmana, drugog igrača umjesto njega i potrošiti taj sada oslobođeni prostor u salary capu i ja jesam doveo novog golmana, ali taj golman također nije mogao biti prijeljen za ligu prvaka, pa nam brani onaj drugi vratar koji nam je bio drugi vratar koji doduše i nije nešto pretjerano kvalitetan. E sad još dok sam na Discordu, link za pristup Discordu je u opisu videa tako da se možete priključiti i možete glasovati na anketi koja je ovdje se nalazi, morat ćete malo scrollati prema gore zato što sam kasnije još neke stvari evo ovdje ostavljao tako da možete na Discord ovdje biti upućeni sa karijerom i prije nego što ovaj sve bude snimljeno u videu možete glasovati želite li ovaj da ostanem pri svoje namjeri da igram sa svakim klubom svjetsko klubsko prvenstvo, to je da u svakom klubu moram ostati minimalno 4 godine ili jednostavno kad osvojimo ligu prvaka ili Kopu Libertadores, dajem otkaz, odmah idem u novi klub, ne zanima me svjetsko klubsko prvenstvo, nego ćemo ga osvojiti kasnije sa europskim klubom. Možete glasiti za to, ako ste za to da ostavim 4 godine i igram svjetsko klubsko prvenstvo, klik na plavi ovaj kvadratić, ako želite da odmah dam otkaz i da tražim novi klub, onda je klik na e, ovaj žuti kvadratić, e, tako da tako možete glasovati. E, ja ću, što se tiče te ankete, kada osvojimo Ligu prvaka u Sjevernu Američku, kako stanje bude ovdje u anketi, tako ću postupiti, e, tako da imate vremena glasovati do tada, a mi se prebacujemo nazad e, u Football Manager. Što se ti transfera tiče, rekao jesam ko je otišao, ali moram vam reći ko je došao. Carlos Guišon Guichon dolazi ovaj na zimu, to je kad završi ova sezona, on je stoper zadnji vezni, nije primarno stoper, primarno je zadnji vezni, ali mislim da ću ga koristiti kao stopera, jer mi prvenstveno trebaju e, pojačanja na toj poziciji. Njega sam potpisao nakon što je kod Donju otišao, ali sam u vremenu potpisao još jednog igrača koji dolazi kao free transfer, a to je Hosam El, El Sayed koji je zapravo prvenstveno ljevi bek, ali može igrati i stopera, ja ću ga koristiti kao stopera egipćanin u pitanju. Dolazi za 130.000 eura godišnje, znači vrlo mala plaća, tako da što se Celery kepa tiče, vrlo povoljan igrač i svakako ima kvalitetu za igrati ovaj u prvom timu, iako u prvi tim je nakon odlaska donja upao Gosepa kojeg sam doveo još prije on može igrati ligu prvaka jer je doveden na vrijeme, e, tako da on je upao u prvih 11 ove ostale transfere ste vidjeli u prošlom videu, a također imam jedan trade gdje je došao, gdje je došao Oscar Romero iz Seattle Saundersa, trade je u pitanju kao što sam već rekao, Goldman koji dolazi nakon što se Dumesle ozredio i on će biti naš prvi vratar u nastavku. Nije nešto pretjerano impresionirao u ovih sedam utakmica koje je odigrao, ali to je najbolje što sam uspio dovesti jer morao sam dovesti nekog iz MLS-a jer je bio zatvoren prelazni rok za dolaske igrača izvana, samo sam mogao trgovati unutar MLS-a, tako da zapravo sam ja za njega dao dosta toga. Prava na 5 ili šest igrača Alberto Cruz je tu sad to su neki igrači koji nisu kod mene, nego ja samo imam prava potpisati tog igrača i sada sam ta prava tradeao Sijetlu. Ako to ima smisla, ali sve su to igrači koji nisu nešto pretjerano bitni, koji nisu nešto pretjerano kvalitetni, tako da ovaj nije mi bilo žao. Također je Seattle dobio tri pika prve runde jedan pik treće runde e, također 325.000 eura tog allocation manija e, koje kasnije možete zamijeniti za povoljniji salary kap udarac za neke igrače, svašta tu nešta ima i ne bih ja pretjedno pričao o tome jer nisam ovaj, se ni ja skroz upoznao s time, ako samo vam mogu ovaj pojasniti na što mislim to kod ovog igrača očito ne mogu ili je prošao Aha, e, Na primjer, imate taj allocation money kojeg kasnije možete iskoristiti. E, na primjer, pušta sada ima udar na salary cap od 63.000 eura, ali možete taj udar smanjiti na salary cap, tako da trošite taj allocation money i možete iako pušta ima 1.2 eura godišnje, e, možete za upola smanjiti taj udarac na salary cap koristići taj allocation money. Tako to nekako funkcionira i to koristim, baš jako koristim. Svi igrači kojima sam mogao smanjiti udarac na salary cap pomoću tog allocation money to sam i učinio. Tako da sam trenutno na nekakvih, a mislim da sam negdje na granici, da 7 milijuna trošim, 7,1 milijuna eura je dostupan salary cap, a na početku sezone prije nego što sam smanjio udarac na salary cap, mislim da sam bio negdje na 11-12 milijuna, i sve sam to morao smanjivati da dođem na ovih 7 milijuna. E sad ja sam se raspričao e, tako da ne znam hoće li biti dvije ili jedna utakmica ono što sam još samo želio pokazati je ovaj season preview e, koji nas stavlja na mjesto prvog favorita uz LFC iako ovdje sada to nije toliko izraženo i ovdje vidimo samo naša e, Trilk Todibo Gumede samo naša ovaj, tri igrača Sanchez ja imam jednog Sancheza, ali to nije ovaj Sanchez. Kada sam gledao ovo na početku sezone, bilo je nekakvih sedam mojih igrača. Bilo ih je i naprijed, bio je i onaj Nahuel Fernandez koji je otišao, bio je i Kodonjo koji je otišao. Tako da tu smo izgubili neke igrače u ovih najboljih 11 MLS-a, ali ovaj, to je tada izgledalo kao jedna dominantna ekipa. Odlaskom Donja i Fernandeza to više nije toliko dominantno, ali i dalje nas vide kao prve favorite za osvajanje MLS lige. E sad, što se Lige prvaka tiče, prije nego što pređemo na utakmicu, samo ću vam pokazati kako stojimo u toj Ligi prvaka i kakvo je bodovno stanje u našoj grupi D sjeverne zone. 7 bodova iz 3 utakmice prvi smo u grupi, iako te 3 utakmice odigrala je samo još Deportivo Toluka koja je uzela jedan bod, uh, St. Louis 2 utakmice 4 boda, Tijuana 2 utakmice 3 boda, Pačuka 2 utakmice 1 bod i mi danas uh, ha, mislim da moramo uzeti barem bod, a možda čak i sva 3 ako želimo biti sigurni za prolazak jer... Zadnje kolo mi ne igramo, nećemo imati utjecaj na ono što će se događati. Parovi su Pačuka, Tijuana, to je tu sad negdje na rubu. Ako mi, dobijem, ako mi odigramo X sa Tijuanom, a Pačuka ne dobije San Luisa, mislim da smo onda sigurni jer nas u zadnjem kolu neće moći prestići i Tijuana i Pačuka. Ali će, a da, ali će moći San Luis i jedan od ta dva kluba. Ili neće niti jedan, nemam pojma. Nije toliko niti bitno. E, idemo mi dobiti ovu utakmicu, e, vidite sad moju ekipu Romero i El ne mogu igrati e, zato što su neregistrirani, ovo je... Prva ekipa, namesto Romera, bo morala igrati Schlosser, ki je ne baš jako kvaliteten. Tijago je suspendiran, pa bo z njega morala igrati Mateusz Brito. Ostatak ekipe je tu, znači Schlosser, Trilk, Didobo, Sepa, Gumede, Skobar, Puhštas, Brito, Sančez, Olausen in Díaz. Díaz, ki igra toplo hladno, tih njegovih pet Determination. Bilo je 4, sad je 5. Onako, u nekim utakmicama se pojavi, iako je zapravo zabio u 8 utakmica samo 2 pogotka, ali u nekim utakmicama nešto napravi, ali kad ne napravi ništa, onda je najgori na terenu. Što ću uspjeti napraviti s njime, ne znam. Razmišljao jesam o tome da dovedem novog napadača, ali jednostavno nemam prostora u salary capu da si priuštim novog napadača. E, doveo jesam na probu e, Dušana Vlahovića, koji je bez kluba, istekao mu je ugovor u... A sad ne znam jel bio cijelo vrijeme u Juventusu ili bio još negdje. Doveo sam ga na probu i onda sam otkrio jednu zanimljivu stvar a to, a to je da u kupu SAD, znači onaj Lamar Hunt kup tamo mogu igrati i igrači koji su na probi. Tako da je u toj utakmici Dušan Vlahović bio naš prvi napadač i mislim da je zabio dva pogotka i mi smo prošli u toj utakmici dalje, prošli smo u finale tako da ovaj čim je on došao, to je bio instant impact ali on je mogao igrati samo u Lamar Hunt Kupu. odigrao je tu, tu jednu utakmicu, ali mu je istekla ova proba, e, tako da neće biti s nama za finale. Iako ne znam bih li mu mogao ponuditi novu probu pa da onda možda igra i finale, to je nešto što mi je sada palo na pamet, ali nisam nekako siguran da bi on bio zainteresiran ponovo se vratiti na probu, tako da ne znam da će to biti moguće, a ovdje prvo polovreme dosta onako nezanimljivo, imali smo dvije prilike, ali ništa pretjerano, e, tako da je ostalo i dalje 0-0. Što se tiče druge utakmice u grupi, to mene zanima kako igraju St. Louis i Pačuka, e, Pačuka je na dva boda, znači tamo je X, E sad kada bi ovako završile utakmice nas niti Tijuana niti Pačuka ne bi mogli proći u zadnjem kolu. I mi bi ovime osigurali prolazak dalje. To je bitno. E sad ako izgubimo to već mijenja na stvari. A ako pobjedimo mislim da nas onda ne zanima utakmica između St. Louisa i Pačuke. Nego bi to bilo dovoljno za prolazak. Ovdje Olausen zabija. To je bilo negdje na rubu offseta tako da... Iako nema nikakve provjere pa ne moram dalje strahovati. Sanchez za Olausena, ovaj je izbjegao offside i zabio je za 1-0. Tako da sad ono što sam pričao, sada nas više s ovim rezultatom ne zanima ishod utakmice St. Louisa i Pačuke. Možemo čak ne vijati da St. Louis to ne dobije i mi bismo tako ovaj osigurali prvo mjesto u grupi. Iako nisam siguran da što se tiče ždrijeba u osmini finala, ima neke razlike jeste li prvi ili drugi u grupi. Ali dobro, e, idemo vidjeti što ćemo napraviti iz ovog napada. Opet je Olausen, pušta sa Gumede. E, ništa nismo napravili, malo glavometa ali ništa pretjerano. Gosepa pa do Todiba. Todibo do Trilka. Trilk ubačuje na Olausena, ovaj pogađa Gredu. Tako da nema promjena rezultata, opet smo uzeli loptu Sanchez, neko je bio u offside -u, to je bio Lausen, tako da je naš napad prekinut. 78. je minuta, sada je li ovo prvi napad Tihuane u ovoj utakmici, možda čak i je, to je prvi napad kojeg vidimo u highlightu, nije prvi općenito, no uzeli smo loptu pukšta za Sancheza, Sanchez će ubaciti na Diaza, ovaj neće pogoditi. Bio je to udarac u okviru gola, no vratar Tijuana je to skinuo. Možemo raditi izmjenu umjesto Trilka, neka uđe Rodgers. Obrana je problematična, e, neće umjesto Trilka, nego će umjesto Todiba ući Rodgers. E, također, McCartor hm, je na klub još od obrambenih, on je za Lijevibek, pa može izaći Gumede. To će za sada biti dvije izmjene. A da vidimo ovdje, prebacit ću novu taktiku, defenzivniju Sancheza prebaciti na zadnjeg veznog i umjesto njega ubaciti Seo na bol winning midfieldera i zadnjih dvije minute plus uračka nadoknada ćemo tako odigrati. Ali evo highlight na strani Tihuane, za sad smo izbacili loptu, možemo sada očekivati opsadu našeg gola, e, ide centar šut, no Schlosser je siguran, Schlosser eto prva intervencija njegova koju vidimo u ovoj utakmici, e, duga lopta naprijed koja ide nikome i opet je Tihuana u posjedu. Gradilja, Rodgers do Trilka, Trilk duga lopta naprijed na Diaza i ni to nije prošlo. Ušli smo u sudačku nadoknadu, 3 minute sudačke nadoknade. Rodgers će izbaciti prije Šlosera, ovo je na kraju dobro završilo. Preko gola je udarena lopta i ovaj korner bi čak mogao biti zadnja prilika za Tihuanu. Opet udarac preko gola, i mislim da će to sada biti sve, tako je suđenje, kraj utakmice, pobjeda u Tihuani na stadio Caliente e, Tihuana, je, ja mislim, negdje na granici sa SAD-om, ali je isto tako Tihuana poznata po nekim ne baš lijepim stvarima, to jest e, sav promet, ne sav ali većina prometa e, određenih substanci koja ide iz Meksika za SAD ide preko Tihuane po onome što sam ovaj uspio upratiti. Nije baš da ovaj, me zanima to tržište, ali koliko sam uspio upratiti, Tijuana se jako često spominje u tim krugovima, a mi smo se kvalificirali u drugu rundu, 10 bodova iz 4 utakmice, druga pačuka ima 4 boda, pačuka je dobila St. Louisa i e, time došla do drugog mjesta, znači bit će zanimljivo u tom zadnjem kolu gdje igraju pačuka, Tijuana i Toluka St. Louis, e, oni mogu doći ni blizu nama, tako da smo mi sigurno u smini finala. Ono što je problem je što mi nećemo u ovom videu vidjeti protiv koga ćemo igrati, jer što se tiče osmine finala još se mora odigrati znači to peto kolo koje mi nećemo igrati nakon toga se mora igrati one dodatne kvalifikacije gdje će iz sjevernoameričke zone igrati svi ovi koji nisu u top 2 te dodatne kvalifikacije a iz centralnoameričke zone će ovi koji prođu dalje igrati dodatne kvalifikacije i iz karibske zone će dva prvoplasirana iz grupa igrati te dodatne kvalifikacije da bi se došlo do ostalih koliko je to osam klubova, da osam klubova, osam ih ide izravno iz sjevernoameričke zone, ostalih osam će se do, dobiti kroz dodatne kvalifikacije, tako da što se tiče ždrijeba tih dodatnih kvalifikacija i na kraju osmine finala koje nas zanima, to se još neće tako brzo odviti, tako da to u ovom videu nećemo vidjeti. A nas sada očekuje utakmica protiv Dallasa, zadnja utakmica regularnog dijela sezona MLS-a i zatim finale kupa uh, Lamar Hunt kupa protiv San Jose Earthquake'a. U međuvremenu sam odlučio da neću snimati to finale kupa jer nije da nam je to finale kupa nešto bitno. Uostalom, uh, taj trofej smo već osvojili prošle sezone tako da ne treba nešto pretjerano uh, pažnje njemu pridodavati. Ono što ću sigurno reći je da sljedeći video neće biti Liga prvaka, nego će biti playoff ovaj, MLS-a. Sigurno smo prvi na istoku, to znači da nećemo igrati prvu rundu, nego počinjemo odmah od druge runde playoffa, pa ako prođemo finale istoka i onda ako to prođemo veliko finale, MLS kup će se igrati, znači jedna do tri utakmice, no to sam već snimao u prošle sezone, tako da znate princip. Tada smo osvojili MLS, nadam se da će to biti isti slučaj i ove sezone, no o tome više u sljedećem videu. A do sljedećeg videa možete lajkati ovaj video, komentirati ga. Pretplatiti se na kanal naravno ako vam se svidio ovaj video. Ako vam se nije svidio komentirajte što vam se nije svidjelo tako da to mogu popraviti za neka sljedeća izdanja. Inače u drugom dijelu ovog videa niste vidjeli moj facecam u donjem desnom kutu. Nekakav je problem sa kamerom bio tako da je ovaj slika dosta loše izgledala pa sam to maknuo, ali mislim da će sve biti ovaj. Mislim da sam otkrio uzrok i da će sve biti u redu za nastavak tako da ovaj, sutra već sve po starom, a do sutra rekao sam već like, komentar, pretplata na kanal, uživajte i le pozdrav.